Dobrodošli na Lošinj, otok oblikovan vjetrom, morem i životom. Ispod površine Jadranskog mora nalazi se svijet koji rijetko vidimo i o kojem znamo vrlo malo. Ono što odozgo izgleda tamno i ponekad pomalo zastrašujuće, postaje čarobno kada pogledate izbliza. To je Posidonia oceanica, mediteranska morska cvjetnica. Ova iznimna biljka sastoji se od korijena, listova, cvjetova i plodova koji nalikuju malim zelenim maslinama. Njezini sporo rastući rizomi produžuju se tek nekoliko centimetara godišnje, no tijekom milijuna godina njihov postojan rast stvorio je prostrane podmorske livade. Rasprostranjene su diljem cijelog Sredozemlja, pa i obilato uz hrvatsku obalu. Ovdje oko Lošinja ove livade čine neka od najprostranijih i najbolje očuvanih staništa Posidonije u Jadranu, čime se otok svrstava među najznačajnija područja ove vrste u regiji. Kao jedan od najdugovječnijih organizama na planetu, ova je biljka već prekrivala morsko dno, kada je na njega prije više od 2000 godina dospio apoksiomen. Ove se livade često nazivaju plućima mora. 1 kvadratni metar može proizvesti više kisika nego stablo. One pročišćavaju morsku vodu, pohranjuju velike količine ugljika čime pomažu u regulaciji klime i učvršćuju morsko dno. Svaki list je mali svemir. Epifiti i epifauna čine osnovu složene hranidbene mreže. Ovdje više od 1000 vrsta pronalazi hranu i zaklon potreban za opstanak. Život pod morem buja zahvaljujući kisiku koji Posidonia proizvodi. Iznad površine također osjećamo njezin utjecaj, jer Posidonia doprinosi čistom i zdravom zraku po kojem je Lošinj poznat kao klimatsko lječilište. A što je s onom smrdljivom suhom travom na plaži? Ono što izgleda kao otpad zapravo štiti obalu. Ove prirodne nakupine, zvane lažina, zadržavaju pijesak, sprječavaju eroziju i prepune su života. Danas se ova jedinstvena drevna biljka suočava sa sve većim brojem prijetnji. Nepažljivo sidrenje, izgradnja uz obalu, onečišćenje i zagrijavanje mora uništavaju morske livade brže nego što se one mogu obnoviti. No, i vi možete pomoći. Zaštita Posidonije je jednostavna. Sidrite odgovorno, ne uklanjajte morsku travu s obale, podržite morska zaštićena područja, izbjegavajte onečišćenje, birajte ekološki prihvatljive kreme za sunčanje. I prije svega, recite drugima, podijelite ono što ste naučili. Zaštita Posidonije znači zaštitu čitavog morskog okoliša. Posidonia nije smetnja, ona je skriveno blago Lošinja. Zaštitimo je, zajedno.